Ponovljeni zakon, peto poglavlje. I sazva Mojsije sav Izrael i reče im: Čuj, Izraele, propise i sudove koje danas govorim na vaše uši, da ih možete naučiti i držati i vršiti. Gospodin Bog naš sklopio je s nama savez na Horebu. Gospodin nije taj savez sklopio s našim ocima, nego s nama, to jest sa svima nama ovdje koji smo danas živi. Gospodin je govorio s vama licem u lice na brdu iz samoga ognja. Ja sam tada stajao između Gospodina i vas, da vam pokažem riječ Gospodinovu, jer ste vi zbog ognja bili uplašeni i niste uzlazili na planinu, govoreći: Ja sam Gospodin Bog tvoj, koji te izveo iz zemlje egipatske, iz kuće ropstva. Nemoj imati nikakvih drugih bogova predamnom. Ne pravi sebi nikakav klesani lik ili kakvo obličje bilo čega što je gore na nebu ili što je dolje na zemlji ili što je u vodama pod zemljom. Ne klanjaj im se, niti im služi, jer ja, Gospodin Bog tvoj, Bog sam ljubomoran, koji pohodim grijeh otaca na djeci sve do trećega i četvrtoga naraštaja onih koji me mrze. A iskazujem milosrđe tisućama onih koji me ljube i drže moje zapovjedi. Ne uzimaj uzalud ime Gospodina Boga svojega, jer Gospodin neće smatrati nekrivim onoga tko uzima njegovo ime uzalud. Drži dan subotnji da ga posvetiš, kao što ti je Gospodin Bog tvoj zapovjedio. Šest dana radi i obavljaj sav svoj posao, ali sedmoga dana je šabat Gospodina Boga tvojega. Toga dana nemoj raditi nikakav posao, ni ti, ni tvoj sin, ni tvoja kći, ni tvoj sluga, ni tvoja sluškinja, ni tvoj vol, ni tvoj magarac, ni stranac koji je unutar tvojih vrata, da tvoj sluga i tvoja sluškinja mogu otpočinuti kao i ti. Ispomeni se da si bio sluga u zemlji egipatskoj i da te Gospodin Bog tvoj izveo odande moćnom rukom i ispruženom mišicom. Stoga ti je Gospodin Bog tvoj zapovjedio da držiš dan subotnji. Poštuj svoga oca i majku svoju, kao što ti je zapovjedio Gospodin Bog tvoj, da ti se produlje dani i da ti bude dobro u zemlji koju ti daje Gospodin Bog tvoj. Ne ubij, ne počini preljub, ne ukradi, ne svjedoči lažno protiv svoga bližnjega. Ne poželi ženu svoga bližnjega, ne poželi kuću svoga bližnjega, njegovo polje ili njegova slugu, ili njegovu sluškinju, njegova vola, ili njegova magarca, ili išta što je tvoga bližnjega. Te riječi je Gospodin jakim glasom izrekao svem vašem zboru na brdu, iz ognja, iz oblaka i iz guste tame, i ništa više nije dodao, i napisao ih je na dvije kamene ploče i predao ih meni. A kada ste čuli glas iz tame, jer je brdo plamtjelo ognjem, pristupili ste k meni, to jest svi glavari vaših plemena i vaše starješine, i rekli: Evo Gospodin Bog naš pokazao nam je svoju slavu i svoju veličinu, i čuli smo njegov glas iz ognja. Danas smo vidjeli da Bog govori s čovjekom i ostaje živ, a sada zašto da umremo, jer ovaj bi nas golemi oganj proždro? Ako još budemo slušali glas Gospodina Boga našega, umrijećemo. Jer tko je od svega tijela čuo glas živoga Boga gdje govori iz ognja, kao što smo mi, i preživio? Ti pristupi i slušaj sve što će ti reći Gospodin Bog naš, i reci nam sve što ti bude kazao Gospodin Bog naš, a mi ćemo to poslušati i izvršiti. I čuo je Gospodin glas vaših riječi, kada ste mi govorili, i rekao mi je Gospodin: Čuo sam glas riječi toga naroda, koje su izrekli tebi, dobro su rekli sve što su rekli.
O kada bi u njima bilo takvo srce da me se boje i da uvijek drže sve moje zapovjedi, da do vijeka bude dobro njima i njihovoj djeci. Idi im reci, idite opet u svoje šatore, a što se tiče tebe, ti ostani ovdje kod mene i ja ću ti reći sve svoje zapovjedi, propise i sudove kojima ćeš ih poučiti da ih vrše u zemlji koju sam im dao da je za posjednu. Vi stoga pazite da činite onako kako vam je zapovjedio Gospodin Bog vaš, ne skrećite ni desno ni lijevo. Hodite svim putovima koje vam je Gospodin Bog vaš zapovjedio da možete živjeti i da vam bude dobro i da produljite svoje dane u zemlji koju ćete zaposjesti.